Sveti mise ponoćne, pozdravljam vas sve, vas koji ste došli, a posebno svoje kolege, monsignora Lutunjić znate već od prije, i patra Matu, evo oni su sa nama večeras i sutra. Pjevaj Gospodinu sva zemlju, pjevajte Gospodinu, hvalite ime njegovo. Braćo i sestre, svako rođenje u obitelji je radost za tu obitelj, za prijatelje i rodbinu i za cijelu župnu zajednicu, posebno u ovo vrijeme u kojem živimo, kada je mortalitet veći od nataliteta, onda i za širu zajednicu i za cijeli narod. Ali evo, kako smo čuli u današnjim, odnosno večerašnjim čitanjima, u knjizi proroka Izaije, jednostavno i u psalmu, i u drugom čitanju, i u evanđelju, sve klipće od radosti i sve poziva na radost. Kaže prorok Izaija, jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, na plećima njegovim vlast je i nazvan je imenom savjetni, čudesni, Bog silni, Otac vječni, knez mira. Psalam pripjevni kaže, danas nam se rodio spasitelj, Krist Gospodin, i poziva na pjesmu, na radost, na navještanje, kliči zemljo, raduj se. A u evanđelju, evo po Luki, isto tako, anđeo govori i navješta pastirima o rođenju spasitelja svijeta i kaže da se danas u gradu Davidovu rodio spasitelj Krist Gospodin. I kaže, jednom se onda anđelu pridruži silna nebeska vojska hvaleći Boga i govoreći slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Braćo i sestre, u ovoj radosti božićne noći, zahvalimo Bogu za najveću ljubav koju je iskazao podarivši nam svoga sina jedinca Isusa Krista, koji je navješćivan kroz povijest i kroz stoljeće. Prorok Izaija ga je navijestio prije 700 godina. Ali evo, u ovoj radosti i zahvali razmišljat ćemo na temelju posebno Svetoga Evanđelja o svom odnosu prema Bogu, o tom navješćivanom spasitelju svijeta i o rođenju Gospodina našega Isusa Krista. Ne znam jeste li uspjeli raspoznati, u evanđelju se pojavljuju četiri grupe, četiri skupine ljudi. Pa evo, iz te četiri kratko ću ih malo prokomentirati, pa vjerujem da ćemo se svi moći prepoznati u jednoj od tih skupina ili u svakoj pomalo. I da ćemo malo moći izmjeriti i svoj odnos prema Bogu, odnosno prema rođenju i prema današnjoj svetkovini. Prva skupina jest car August i upravitelj Kvirinije. Car August je raspisao popis pučanstva. On se nije raspisao iz motiva i razloga iz kojih se danas i na koji način na koji se danas raspisuje popis, nego iz dva razloga. Da vidi koliko će moći u svom carstvu ubrati poreza s jedne strane,
i s druge strane s koliko će vojske moći računati. I to je sve. Dakle, čisti interes, Boga tu nema ni na vidiku, niti kakve duhovne dimenzije, niti vjerskih razloga. U ovu skupinu svakako možemo uračunati i današnje ljude na vlasti, i to iz svih razina, i na svim razinama. Da vas vidim tako kako ste lijepi svi. Evo, pa. Ovo je dječji. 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 Ovo je dječji.